U Kokorićima, nedaleko od Vrgorca, u etnoselu, obitelj Pervan čuva tradicijske vrijednosti predaka. Zvonko turistima, vrlo iscrpno, slikovito i ponosno, pokazuje kako je živjela Dalmatinska zagora. Konja bi se otlo za vrat, i onda bi on počeo trčat. Znači, trčat okolo, to je zbog žita. Svaka kamena kuća, a obnovljeno ih je 20-ak, ima izvornu namjenu i sadržaje. Godišnje do 5000 turista posjeti Kokoriće. U stajama, pojatama, u konobi, na gumnu i uz ognjišta slušaju o prošlosti još uvijek živoj u sjećanjima našega domaćina. Pošto smo oskudijevali na ovom području sa vodom, onda se išlo doli na rijeku Maticu i donosila se voda u ovom drvenom sudu koje se zove Burlo. I onda je nastala pjesma Mala moja burlo te tare, prodaj čaču i kupi magare. Dobra peka neizostavna u turističkoj ponudi, iako nikada nećete doznati koja je tajna njezina zamamna mirisa. Najbolja je teletina što smo mi sad napravili, prije smo nju pripremili, malo smo stavili neki naši začine, a to je naša tajna, pa smo malo podlili maslinova ulja. Ovaj kraj još je putopisac Alberto Fortis vrlo živopisno i detaljno opisivao. Ovdje, kažu Vrgorčani, živjela Hasanaginica. Ima u Pervana priča i zbirki starina za više od jedne reportaže. Moji su djedovi bili na ovom području. Iz tih razloga ja sam kao vlasnik hotela Pervan uzeo pilot program razvoja seoskog turizma. I znači da ostavim spomenik kulture svojih djedova na ovim područjima, znači da budućim generacijama kroz turizam ostavimo pitanje samoodržavanja ovog projekta. Zašto su bili prije uski krevet? Zato je bilo puno djece. Pa to je i neku ruku ponos što možemo odati počast našim djedovima i što imamo nešto ovako kao što je ovo etnoselo. Etnoselo posjetili su gosti s Novog Zelanda. Doveo ih je Vrgorčanin porijeklom Mladen Klinac. I on zna kako se pije iz bukare. Ovako se uzmete, ovako. Evo ja. Jako dobro za goste koji dođu, koji nisu vidjeli kako i ovi moji prijatelji koji su došli, nisu nikad vidjeli nešto ovako i to je jako fino. Gusle moje ogledalo svijeta, zapjevajte mi, niko vam ne smeta. Nisam ništa razumio, osim da je pjesma vesela. Mislim da je ovdje sve čudesno. Volim starine, tradiciju, kamene kuće. Ovako nešto nemamo u Novom Zelandu jer smo mlada država. Vi imate staru kulturu, vrijedilo je doći i upoznati je. Slavni potomak Vojvode, kokorički domaćin Zvonko Pervan, namjerava proširiti ponudu. Biće uskoro ovdje bazen, autokamp i kuće uređene za smještaj gostiju.